jedan od najstarijih orkestara u Zagrebačkoj županiji, Puhački orkestar Rozga u općini Dubravica, prema sačuvanim pisanim tragovima, okupio se davne 1902. godine pod imenom Limena glazba Rozga. Kada su poticaj za osnivanje tada Pleh muzike, Limene glazbe, dali Josip Koroflin i Martin Čanžar. Tada su se i posuđivali instrumenti, otišlo se i u Sloveniju i surađivalo se s njima. Krenule su to obične svirke, svadbe i tak, i dok do današnjih dana nismo došli do Puhačkog orkestra, a to više nije samo orkestar ili limena glazba za sprovode, kak se još uvijek povezuje, nego široki repertuar. Najveće uspjehe postižu u proteklih 30 godina tijekom kojih su zajedno s instrumentima proputovali velik dio Europe. Najmlađi, to jest imamo i 5 polaznike male muzičke škole, što smo jako ponosni jer u malom kraju bitno je nastaviti tu tradiciju. A članovi najmanje su 13 godina, sad su dobili brončanu plaketu Hrvatskog sabora kulture za 120. obljetnicu, a najstariji član je preko 56 godina aktivan. 2002. godine smo dobili od Hrvatskog sabora kulture povelju za izuzetna postignuća na području kulturno-umjetničkog amaterizma, obogaćivanja kulture Hrvatske. Od općine smo dobili i medalju i također povelju. Također 2002. godine Matica Hrvatska Ogranak Zaprišić nas proziva dobrotvorom Matice Hrvatske. Osvojili smo razne plakete zadnjih 20 godina jer smo sudjelovali na županijskim i državnim natjecanjima. Od 2000. do 2004. bili smo službeni pratitelj zagrebačkih mažoretkinja, pa smo i s njima proputovali dobar dio Europe. 2009. godine i sami smo počeli organizirati međunarodni festival puhačkih orkestara, te tako širimo tradiciju limene glazbe i u Zagorju i dovodimo i upoznajemo strane orkestre sa našom kulturom. Na njihovim božićnim koncertima koji su započeli 1998. godine nastupali su i poznati estradni umjetnici poput Vice Vukova, Krunoslava Cigoja, Jelene Radan, Maje Blagdan i mnogih drugih. Među rijetkim su amaterskim sastavima koji iza sebe ima izdana 4 nosača zvuka. Album Božić u Rozgi u izdanju Croatia Recordsa nominiran je 2015. godine u kategoriji Najbolji album popularne duhovne glazbe za diskografsku nagradu Porin. Uz brojna priznanja za dugogodišnji rad, 2006. godine ocijenjeni su i kao najbolji orkestar Zagrebačke županije na državnom natjecanju. Zadnjih 10 godina surađujemo intenzivno sa Zagrebačkom županijom i sa Ministarstvom kulture kojim su nam pokrovitelji svih obljetnica, sad obljetnice slavimo svakih 5 godina i suradnja i sa Zagrebačkom županijom i sa Ministarstvom kulture i medija te općinom Dubravica je neopisivo.